Peti po redu Klapčar forum održao se u Zadru od 14. do 16. lipnja. Na trodnevnom druženju koje su organizirali Savez udruga Klapčar i udruga Zadar Snova sudjelovalo je više od 20 organizacija iz cijele Hrvatske. U sklopu bogatog i raznovrsnog programa održana je javna tribina s temom uloge nezavisne kulture u razvoju grada Zadra. Cilj tribine bio je osvjetliti goruće probleme koji muče lokalne organizacije. Prostor je najveći problem, definitivno. Ljudi nemaju gdje održavati glazbene manifestacije, predstave, sve se to mora dogovarati sa gradom i ishodovati onda opet zasebno. Za svaku manifestaciju treba posebno tražiti prostor i tu ljudi naiđu na velike probleme. Jedan od krucijalnih problema bi bio doista taj koncept i kontekst prostora. A ono što nas opet kao sve druge inicijative ili udruge u Zadru koči, to je problem financiranja. Znači, sve što grad Zadar nama odobri nakon natječaja ne isplaćuje redovito. Predstavnik grada Zadra, Radovan Dunatov, složio se da je prostor ključni problem nezavisne scene. Veliki su infrastrukturni problemi grada i otvoreno reći da je i da će to u budućnosti grad morati rješavati. Spomenute su i druge problemi s kojima se suočavaju nezavisne organizacije. Pronalaženje sponzora i donatora, odnosno općenita nezainteresiranost privatnog sektora da podupre rad nezavisnih kulturnih inicijativa i općenito da prepozna ulaganje u kulturu kao jedan od oblika doprinosa zajednici. Na tribini je sudjelovao i Davor Mišković, predsjednik mreže Klapčar, koji je naglasio kako se prvenstveno treba usredotočiti na djelovanje, a tek onda na prostor koji je u Zadru istaknut kao glavni problem. Moramo ono se vratiti i početi zaista razmišljati o ljudskom djelovanju, to je ključ to. I prostor je integriran u to djelovanje, kako bih rekao, on je inkorporiran u to djelovanje. Ne možemo ga promatrati neovisno kao neki resurs. Željka Tonković izdvojila je i problem centralizacije kulture. Također, još jedan od tih problema s kojima se susreću kulturni djelatnici jest i problem kulturne centralizacije u Hrvatskoj, iz čega zapravo proizlazi jedan, možemo reći, periferan status Zadra i njegov kulturnog života unutar centralizirane nacionalne kulture. Sudionici su se složili da strategija decentralizacije iz 2003. godine nije uspjela, te da treba ulagati neprestane napore u rješavanje tog problema, što je između ostalog cilj mreže Klapčar. Naime, kroz Klapčar je prošlo tisuće programa koji su se većinom odvijali izvan središta, Zagreba, i koji su se odvijali zaista u najmanjim mjestima Hrvatske. Na kraju je istaknuto kako će u budućnosti biti potrebno raditi na podizanju organizacijskih kapaciteta i kvalitete djelovanja, pri čemu treba slijediti dva važna cilja. Potrebno je poticati na umrežavanje i veću suradnju među kulturnim akterima, kao i s akterima iz drugih sektora, te aktivno djelovanje na definiranju lokalne, kulturne i regionalne politike.